A Hrvatsku je šokirala vijest o bebi koja je s teškim tjelesnim ozljedama dovezena u zagrebačku bolnicu. Zbog sumnje na kazneno djelo priveden je otac djeteta, a uznemirujuće detalje slučaja donosi Nikolina Matošević. U prostorije Županijskog suda u Velikoj Gorici doveden je 30-godišnji otac bebe koja je s teškim tjelesnim ozljedama završila u bolnici. Priznao je krivnju i ide u istražni zatvor. Dijete ima i frakture čeone kosti, krvne odljeve u mozgu, zatim frakture više kralježaka i u induciranoj je komi. Trebalo je više od sat vremena da on nazove hitnu pomoć. Zbog sumnje na kazneno djelo poziv policiji prije 2 dana stigao je upravo iz bolnice. U ranim jutarnjim satima, kad je otac djeteta ostao sam doma sa djetetom od 10 mjeseci i sa drugim djetetom od 5 godina, dijete od 10 mjeseci je plakalo u svojoj koljevci i otac se sumnjiči da svjestan da mogu nastati ozljede je uzeo to dijete u ruke i tako ga snažno tresao, da su uslijed toga došlo do poremećaja disanja i svijesti. Mogućih psiholoških okidača za ovakav čin je više. Stres jesu korištenje alkohola i drugih supstanci, jesu pojačani pritisci jer egzistencija je jako teška u Hrvatskoj, ali ono što mi je jako važno za reći, ovo je izuzetno nasilje. Povreda djetetovih prava može obuhvaćati od zanemarivanja do teškog zlostavljanja, o čemu ovisi i kazna.